Posljedice jutarnjeg mraza i ove godine vidljive su u pojedinim voćnjacima. Došlo je do izmrzavanja pojedinih voća, pre svega mislim na šljivu, mislim na to koštičavo voće, jabuka malo manje, znači ona je, ona je bila u cvetu, odnosno ona te, i, i cveta, dunja tek cveta, znači pre svega mislim na šljivu, šljiva je stradala, negde jagoda. Malina Kupina, koliko sam ja mogao da primetim ovaj, na, na terenu, nije imala neke posljedice ovaj, od mraza. A, orah je također ovaj, stado, kažem, sve zavisi od lokaliteta i od mesta, ali znači a, a, pre svega mislim na šljivu šljivu i ovaj orah. Mislim da su oni najviše istradali. Na vreme ne mogu, ali na buduće prinose voćari mogu uticati i to merama zaštite. To su bile neke mere znači zaštite, pre svega pa, mislim, napaljenje, tretiranje aminokiselinama, znači da se ublaži taj stres od tih niskih temperatura, kažem koji je bio malo upornije, eventualno tamo gdje je bio i najveći mraz, znači možda i spasio je, je svoje voće. Postoji tretiranje vodu, znači prskanje s tim diznama koje, koje praktično rasprašuju tu vodu. Prema rečima Panajotovića, mali broj poljoprivrednika osigurava svoje zasade od posledica vremenskih nepogoda.